činjenica je da rezultati izbora pokazuju da država malo skreće u desno, građani to tako žele i to je činjenica koju moramo respektirati. Trećoj izbornoj jedinici na našem području malo je drugačija situacija, ali evo i tu je zapravo raspored snaga pokazao da ipak i na sjeveru za kojega smo mislili da je jako lijevo, zapravo pokazuju se neki trendovi maloga skretanja u desno. To pokazuje i glas za Domovinski pokret i 5 mandata zapravo za HDZ. Možda smo očekivali i više, ali s obzirom na cijeli tijek ovih kratkih zapravo izbora je malo poremetio tu priču, ali fajno smo zadovoljni sa ova dva mandata koji će evo biti glas sjevera u Hrvatskom saboru. Sve ono što smo spominjali u kampanji, da se napokon čuje naš glas, da naši projekti poput Podravske brze ceste, dakle obilaska prometa kroz zapravo veliki broj gradova i naselja, se napokon počne projektirati i jednog dana realizira, da se realiziraju najavljeni projekti ubrzanja pruge. Neću ja osobno odustati od ideje gradnje Varaždinskog aerodroma. Ja očekujem zapravo da ćemo sad imati puno više prilika lobirati za naš kraj, za naše projekte, za evo, sve tri županije, zapravo sve gradove i općine u našem kraju i da će se to sigurno vidjeti na terenu. I mislim da bi u tom smislu nezavisna platforma Sjever mogla zajedno sa drugim liberalnim, odnosno progresivnim snagama u Hrvatskom saboru sudjelovati na pravi način u određivanju smjera buduće hrvatske politike. Naravno da je teško komunicirati sa nekom strankom koja se bori protiv pobačaja, protiv rodne ravnopravnosti i svih onih tekovina koje su zapravo danas europske, koje nas ne vuku na drugu stranu zapravo pravednosti. S takvim strankama ćemo teško, ja osobno teško mogu surađivati. Postoje i stranke koje su progresivne, koje razumiju trenutak u kojem živimo i koje žele ovoj zajednici Hrvatskoj zapravo dobrobit u Europskoj uniji. S njima ćemo sigurno dobro surađivati na projektima, na idejama, na donošenju dobrih zakona i toj suradnji se zapravo veselim.